U okviru tematske cjeline uloga religije u izgradnji mira govorit ću o islamskoj perspektivi. Ono kako islam vidi izgradnju mira jeste da je to obaveza svakog vjernika i vjernice. Nije rezervisana samo za vjerske zajednice i za njihove predstavnike. Vjerujem da je vlastito ubjeđenje i inspiracija vjerom puno jači motiv nego za izgradnju mira, nego kad se to postave kao neki postulati ili pravila koja dolaze iz zvaničnih vjerskih zajednica i crkava i njihovih predstavnika. Mogla bih usko vezati obaveznost izgradnje mira sa viđenjem čovjeka onako kako ga uzvišeni Bog u Kur'anu naziva namjesnikom na zemlji. To je njegova osnovna uloga i samim tim što je namjesnik na zemlji, on je odgovoran za sve ono što se na njoj dešava. Možemo izgradnju mira posmatrati i kao služenje Bogu, jedan vid služenja Bogu. I opet, rekla bih, potvrdu za to možemo naći u kuranskom tekstu koji je direktna objava od Boga u praksi Božijeg poslanika Muhameda, mir s njim, i iz prakse, odnosno iz primjera iz historije muslimana. Možda bismo mogli priču zasnovati i na nekim islamskim principima koji su blisko vezani sa izgradnjom mira. Ja ću spomenuti samo neke. Recimo sama riječ mir koja se toliko koristi u životu muslimana. Recimo ako krenemo od svakodnevnice gdje se mi pozdravljamo riječju Esselamu alaikum, što znači mir s vama, pa do nekog puno dubljeg značenja onog pronalaska mira u sebi, mira s Bogom i mira s drugim ljudima. Islam direktno uči da se mora graditi društvo koje sprečava nasilje, koje ga ni na koji način ne potiče i bezbrojni su primjeri za to. Recimo u Kur'anu ima jedan ajet gdje uzvišeni Bog kaže da bit će sigurni oni koji vjeruju i svoje vjerovanje s nasiljem ne miješaju. Znači nije dovoljno biti samo vjernik i čuvati samo svoju vjeru, nego se mora dobro paziti da se to vjerovanje ne miješa s nasiljem. Na neki još od principa koji bih ja povezala sa izgradnjom mira jeste princip odsustva prisile i sloboda izbora. Opet direktnu potvrdu za to nalazimo u jednom drugom kuranskom tekstu koji kaže: a da je tvoj gospodar htio, uistinu bi svi koji su na zemlji vjernici bili. Pa zar da ti ljude prisiljavaš da vjernici budu? To se Bog obraća direktno poslaniku Muhamedu, a to je poruka u stvari za sve muslimane, da je odabir vjere i toga da li će neko vjerovati ili ne odgovornost svake osobe, a za odgovornost je Bog ostavio čovjeku, odnosno dao mu kapacitete, dao mu razum da može odlučivati, da može praviti odluke i za svoje odluke da bude odgovoran. Možda bih se sad direktno povezala sa primjerima izgradnje mira koje vidimo kroz historiju islama. To je recimo primjer gdje zapravo ima puno primjera koji mogu poslužiti nama muslimanima kao inspiracija da pronađemo sebe u nekom segmentu izgradnje mira. Ali jedan od primjera jeste primjer Božijeg poslanika Muhameda a.s. U početku, znači kad je muslimanska zajednica bila jako mala i kad su u gradu u Meki gdje su živjeli bili jako proganjani i mučeni od strane stanovnika Meke, tako da su bili prisiljeni da se isele i otišli su u drugi grad Medinu gdje isto tako bila jedna zajednica muslimana, ali bili su puno sigurniji, odnosno bilo ih je više. Tako da je poslanik Muhamed sa tom malom grupom muslimana iz Meke prešao u Medinu. I kad se, da kažemo, te dvije zajednice muslimana, kad su se uspjeli organizovati i počeli živjeti jednim zajedničkim životom, poslanik Muhamed je oformio jedan ugovor za koji mnogi smatraju da je to prvi pisani ustav, a poznat pod nazivom Medinska povelja. U tom ugovoru se regulisali odnosi između pridošlih muslimana i onih koji su bili stanovnici Medine,
o ravnopravnosti, nediskriminaciji i sl. Zatim odnosi sa nemuslimanima u kojima se govori o tome da nemuslimani imaju pravo zadržati svoju vjeru, svoje svete objekte, da imaju pravo na vlasništvo, da ih se štiti jednako kao muslimane. Tako da je samim tim ugovorom, zapravo sami taj ugovor je bio primjer prevencije sukoba. Vrlo je važno uključiti vjeru i vjernike u izgradnju mira, zato što vjera u sebi sadrži vrlo važne elemente koji su neophodni u procesu izgradnje mira, a to su recimo oprost, pomirenje, suživot, dijalog. Počela bih od ovog oprosta, koji je jedan zaista koncept unutar vjere, pa tako i islama, koji dolazi iz nekog vlastitog ubjeđenja da mi ovisimo o Božjem oprostu. Da koliko god se mi trudimo, činimo dobra djela i živimo onako kako vjerujemo da trebamo kao vjernici, ipak mi u konačnici ovisimo o tom Božjem oprostu i Bog nas u Kur'anu na puno mjesta podsjeća upravo na to i ohrabruje nas da mi budemo ti koji ćemo praštati drugim ljudima, jer je i nama samima potreban oprost. Koncept pomirenja je isto tako vrlo blizak. Suživot i saradnja zahtijeva jedan trud. Suživot jeste jedan test za nas jer dolazi iz različitosti. Za muslimane, barem, ali vjerujem da i u drugim religijama se mogu naći slični primjeri, je vrlo lako prihvatiti tu različitost. Zato što jedan kuranski ajet, tekst u Kur'anu, govori o toj različitosti i kaže: O ljudi, mi vas od jednog muškarca i jedne žene stvaramo i na narode i plemena vas dijelimo da biste se upoznali. Ovo je vrlo zanimljivo da Bog govori o tome da je stvorio različite ljude. Zbog čega? Da bi se upoznali. Automatski razumijem da moj zadatak nije da ljude približavam svom uvjerenju, načinu života i svemu ostalom jer trebamo biti što sličniji, ne, nego upravo suprotno, da je ta različitost Božje htjenje. Na tragu toga jedan drugi kuranski tekst koji kaže da je Bog htio sljedbenicima jedne vjere bi vas učinio, ali On hoće da vas iskuša u onome što vam je dao. Zato se natječite u dobro. Bogu ćete se svi vratiti, pa će vas On o onome u čemu ste se razilazili obavijestiti. Znači ovdje je direktna poruka da ta različitost i pripadanje ili uopće određenoj vjerskoj zajednici ili uopće da li biti vjernik ili ne, jeste nešto što je Bog, rekla bih, imao na um kad je stvorio ovaj svijet. Tako da ja ne dajem sebi za pravo da smatram da bi trebalo biti drugačije. I jako sam zahvalna Bogu na tome što nije meni ili svakome od nas ostavio u zadatak da mi brinemo o tome, da ljudima sudimo, da vidimo šta to kud ko treba pripadati, nego upravo smatram da je to jedna velika blagodat koju je Bog ostavio za sebe i On kaže kako ćemo živjeti, kako ćemo biti različiti. Jedino što trebamo raditi jeste ne da se natječemo u negativnom smislu, nego da budemo jedni drugima poticaj da činimo dobro. Neminovno je spomenuti izazove koji su vezani za ulogu religije u izgradnji mira, naročito u današnjem vremenu kad je toliko kontradikcija, kada se vjera vrlo često koristi, zloupotrebljava se. Kako bilo koja vjera, tako i islam, i vrlo često smo svjedoci da se islam koristi kao paravan za nasilje, da bi se opravdali vlastiti nasilni postupci, nešto što je potpuno daleko od samog učenja islama, ali prosto tu postoji, vrlo često ne možemo reći da ti ljudi nisu muslimani, zato što oni za sebe kažu da jesu, znači moramo nekako reagovati. Smatram da je najbolji način borbe protiv zloupotrebe islama potenciranje na mirovnim dimenzijama islama i nenasilnom sadržaju, i drugi način je da osuđujemo sve ono što jeste nasilje, a što se krije iza islama. Možda bi na nekom vlastitom, recimo, odnosno na nekom individualnom nivou, kad tu priču spustimo,
kako bismo mogli reagovati. Za mene možda najbolji primjer zato jeste primjer kada je jedna mala zajednica muslimana u vrijeme poslanika bila jako ugrožena u Meki, pa je poslanik htio da ih spasi, odnosno da ih pošalje na neko drugo mjesto gdje će biti sigurnije, i on je uradio sljedeće. Znači, čuo je za jednog kralja koji se zvao Negus, kralj Etiopije, odnosno tadašnje Abesinije. On ga nije poznavao naravno lično, ali je čuo da je on kršćanin i da je vjernik, što je za Božjeg poslanika Muhameda bila dovoljna asocijacija da je taj čovjek pravedan i da će zaštititi tu malu zajednicu muslimana. Muslimani su poslušali njegov savjet i otišli i zaista su dobili zaštitu kralja Negusa. To je za mene savršen primjer koliko povjerenje može doprinijeti sigurnosti. Znači, to povjerenje koje je Božji poslanik Muhamed imao u čovjeka koga nije poznavao, znao je samo da je on kršćanin i da je vjernik, njegova asocijacija na to jeste bilo povjerljivost i pravednost. Tako da se ja zaista vjerujem i zalažem nekako svoj trud vjerujući da svijet može biti mjesto, tako i ova naša regija, može biti mjesto gdje će asocijacija na riječ vjernik, musliman, pravoslavac, katolik, god, biti odmah pravedan, miroljubiv, nenasilan, a ne ono što danas najčešće jeste, da se veže za naciju, da se veže za nasilje, da se veže za ratove i sl. I vjerujem da na tom nekom individualnom nivou možemo graditi mir na čak jednostavnim stvarima. To je kad se svaki put suprotstavimo nekoj predrasudi, nekom poticaju na mržnju. Tog trenutka smo mi vrlo važan faktor u toj izgradnji mira, jer smo jedino mi u prilici, i to je naša prilika, da reagujemo. Govoreći o ovim islamskim principima koji se vežu za izgradnju mira, o primjerima izgradnje mira od života Božjeg poslanika Muhameda pa kroz historiju, mi vrlo lako kao muslimani možemo pronaći inspiraciju za vlastiti angažman na izgradnji mira, a i drugima pružiti šansu da više saznaju o islamu i da zajedno nekako damo povjerenje i vjeri i vjernicima da možemo učiniti ovu zemlju boljim mjestom za življenje. Najbolji primjer za povjerenje koje je preduslov za izgradnju mira jesu inserti koje ćemo pogledati na kraju iz filma Imam i pastor. To je jedan dokumentarni film o dešavanjima u Nigeriji i o zalaganju kršćana i muslimana na izgradnji mira. I practice my faith vehemently, and he does too. And we are still coexisting and living together. Yes, Christianity and Islam can coexist side by side, and people will still go to the heaven they dream of. This is true. Even though we differ in some theological issues, we will make the world a safer place. I'm a Muslim cleric. Having thousands of people behind me, I never compromise the principle of Islam. But Islam says create a space for others. And with this as a living example, even though he's not a Muslim, I like him. I can give my life to protect his honor and dignity. This is what Islam taught me to do. And I live by that principles. And I will live for it and die for it. I love him because I'm told to love my neighbor as myself. I live by that principle.